Onog časa kad grad Zagreb donese rješenje o obliku nastave, djeca će se vratiti u taj razred. To smo već govorili više puta i to je ono što je činjenično stanje. Da su donijeli rješenje prije tjedan dana, djeca bi vjerojatno bila u razredu sada. Osjetit ću da smo im pisali još u petom mjesecu. Prema tome, bez valjanog rješenja ništa se ne može produžiti u smislu rješavanja situacije u dječaka. Može na donošenje tog rješenja. Ako vam ne znam na koji način bi to više moglo ubrzati, osim onome što smo napravili i poduzeli. Prema tome, čekamo rješenje. Ja se nadam da će ono biti za koji dan riješeno. Naravno da znam, izvještavaju me o tome što se poduzima u tom slučaju, jer smo se direktno uključili u ubrzavanje čitavih procesa, pogotovo u onom dijelu stručnih službi koje trebaju i pokretati cijelu stvar. I onog trenutka kad rješenje bude izdano, djeca će se zasigurno se vratiti u razred gdje će ta situacija biti riješena. Procedura kako u zakonu, sudu, pravosuđu, tako postoji i ovdje. Prema tome, procedura je propisana na način kad se donosi rješenje, mora se razgovarati sa roditeljima najmanje 3 puta i nakon toga rješenje postaje pravo valjano. Prema tome, ne mora biti 10 dana, može to biti i kraće. Uopće se ne osjećam odgovornim, zato što sustav itekako dobro funkcionira. Funkcioniraju svi segmenti sustava, a kada u nekom sustavu koji godinama funkcionira dobro, i kada, malo prije sam rekao, imate ovakve situacije kao u ovoj školi, tako reći dnevno koje se rješavaju u okviru škole, gdje ovi svi ravnatelji rješavaju to. Ako ne mogu, idu prema osnivačima koji onda dobar dio toga i tamo rješavaju. Oni ne mogu, odnosno ako se treba riješiti na način da se osiguraju dodatna radna mjesta ili financiranje nečega po rješenjima ovakvih prvostupanjskih tijela, u tom slučaju ministarstvo onda to osigurava. Sve što je u ovom slučaju, kod ovog dječaka, bilo potrebno, ministarstvo je sve zahtjeve riješilo unutar 24 sata.